Nekoliko tisuća Livnjaka i gostiju iz drugih gradova uživalo je na gradskom stadionu u Livnu na velikom humanitarno-glazbeno-sportskom spektaklu koji je održan zahvaljujući izborniku Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatku Daliću. U cijelu organizaciju uključen je i grad Livno, nogometni klub Troglav i brojni sponzori. Livno je još jednom pokazalo da ima veliko srce. Baš sam sretan, zadovoljan da je došao ovoliko ljudi. Hvala svima koji su danas došli, kupili kartu, podržali ovu akciju. Hvala glazbenicima koji su došli gratis svirati ovdje. Ovo je humanitarna akcija, humanitarna priča. Drago mi je zbog toga i evo zaista samo mogu zahvaliti svima koji su došli, koji su ovo podržali. Opet ide poruka iz Livna, poruka jedne ljubavi, jednoga zajedničke humanosti i ja mogu biti samo sretan i zahvalan da sam dio toga. Vidite i sami prekrasan dan u Livnu. Puno ljudi, puno gledatelja koji su došli podržati ovaj humanitarni događaj koji ima za cilj prikupiti sredstva za udruge iz Livna, iz Tomislavgrada i Šujice. Doista, što reći, zahvaliti svima koji su došli, prije svega Zlatku Daliću i Mati Buliću koji je puno energije utrošio da prikupi ove sve zvijezde, estradne zvijezde i svim igračima i svim ljudima koji su odvojili svoje vrijeme, svoja sredstva i došli danas u Livno podržati ovu akciju. Odigrana je nogometna utakmica humanih zvijezda Hrvatske i ekipe Livno i prijatelji, a nakon toga zabava se preselila na pomoćni teren gdje je održan koncert. A posebno oduševljenje izazvali su Dalmatino, Željko Bebek, Jole i drugi poznati pjevači. Ovo je sjajno zamišljeno, sjajno ostvareno. Ovo je jedan divan dan, jedna divna noć u Livnu gdje grad Livno večeras ima puno gostiju iz okoline, na neki način je večeras Livno centar svijeta. I srca je i publika je još bolja, još bolja. I ja bih kažem, stavite uvijek kad treba i bolest i sirotinja i ne daj Bože evo neko zlo, ali kad treba se smijat, mene zove, ja kad imam vremena ću uvijek doći. Livenska publika s oduševljenjem je pratila ovu cijelu priču. Mislim da je ovo spektakularan događaj. S obzirom da je Zlatko Livnjak i organizacija je na visokom nivou, malo je se probudio grad, ovi događaji dobro dođu svima nama, pogotovo i ovako nama starijima što smo se prije bavili sportom i to sve cijenimo i tako uživamo u tome svemu. Samo uživam u pogledima i u ljepoti utakmice i sve ostalome. Ništa, jedna jako lijepa gesta od svih ljudi ovdje. Znači, došli smo iz svih krajeva ovdje da podržimo ovu. Pa evo, danas u Livnu je prekrasno, ove humanitarne akcije svakako treba podržati i jako je lijepo ovdje biti evo, u Livnu. Svaka čast, evo. Svaka čast za Zlatka Dalića i da u svom kraju podržava ovakve akcije. Jako lijepo. Cilj ovog humanitarnog događaja bio je prikupiti novčana sredstva za pomoć u radu udrugama Kap Ljubavi iz Tomislavgrada i Puž iz Livna, kao i prikupljanje pomoći za obnovu Hrvatskog doma Stjepan Radić u Šujici. Sudeći po odzivu sudionika i publike, pomoć definitivno neće izostati.